Dinamo Senior. Vediamo la stessa. Vediamo prvu skupinu, 400 metara. Žene, Utro Bučić, Dinamo Zimovac, nije peto godište sada tri, Stapan, nije treće Karlovaca sada četiri, Krčić i Galić, dvije se kaj stavljama sada peti šest, nije peto, nije šesto godište, Petra Velić, Mladost, nije peto godište u sada sedam i Nina Marković, tako da nije peto Adram u sada osam, vidjet ćemo ko će biti pobjednica prve skupine. Pratimo sada staze 3, 4, 5, 6, 7, 8, idemo malo podržati pjeskom male trkačice, prvi puta nastup na mitingu ovdje u borbi za što bolju poziciju, čini se da ovdje u stazi 6, Olja Galić je vodi ispred Petre Velić i Lara Mitrovicić, ovdje u cilju Galić prva 64, čini se negdje moramo vidjeti, semafor se nije zaustavio, tako da ćemo pričekati